Sunce je definitivno na pogrešnom mjestu. Sunce je, rekao, definitivno na pogrešnom mjestu. Ako okreneš gore sada i snimaš kako dolazi, ništa ne vidiš. Jel došlo ti mama? Nije, samo je vratio i otac. Ti se djete u miru rodi, živi u ljubavi svoj. Imaju fine jelača sa ljenima. Ha? Imaju jelača sa ljenima fine. Fine. Kako Košić neki. A ne ti možda sunce oduzme. Hvala.
Treba čuvati baterije koji budu išao dozdo. Kad nisi mogu četničko, onda mogu ušte niko ne razumije. Tu ide nešto čačka. Gdje ću ići? Do fontane dole. Aha. A moram kada kažem gdje je to da si... Evo, mogu sad rođu sam, u mene nema para. Šalim se. Sad čekaj slučaj odazdu. Nisam pozdravim da pomoća. I u skladu. Apsolutno u skladu. Iz kojeg su ova dvojica kuda? Kud Džafrović. Kud Džafrović.